Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Iz srca Europe i srdačan pozdrav iz studija 1 Europskog parlamenta u Briselu. U Europskom parlamentu danas je predstavljen grad Karlovac i njegovi projekti Karlovačka zvijezda u okviru Europske kulturne baštine. Konferenciju je organizirala zastupnica Željana Zovko, koju pozdravljamo u našem studiju zajedno sa gostima iz Karlovca, a to su Andreja Navijalić, dogradonačelnica Karlovca, Marijana Tomičić, predsjednica Gradskog vijeća Karlovca i Snježana Turalija, voditeljica gospodarskog odjela grada Karlovca. Svima jednom i još jednom lijepa dobrodošlica. Hvala. Grad na četiri rijeke, grad bogate kulturne baštine, je predstavljen danas u Europskom parlamentu. Pa, gospođo Zovko, prvo vama pitanje, koji je zapravo glavni cilj ove konferencije bio o gradu Karlovcu u srcu Europe? Pa evo, meni je zadovoljstvo da sam ugostila danas moje drage goste iz Karlovca. Ovo je već dugo planirani posjet i prezentacija Karlovačke zvijezde grada Karlovca u Europskom parlamentu. A cilj je u ovoj godini Europske kulturne baštine obilježiti ono najljepše što Hrvatska ima. I ja sam tu vrijednost davno prepoznala obilazeći grad Karlovac i imam dugogodišnji kontakt sa čelnicima grada koji su imali jednu viziju kako taj grad valorizirati jednog dana da može činiti dio svjetske kulturne baštine, ne samo evropske kulturne baštine. Pa smo prilikom nedavnog posjeta mog gradu Karlovcu, kada smo govorili o tome što sve zastupnici u Europskom parlamentu čine, dogovorili i ovaj posjet i meni je drago da se i realizirao. Gospođo Navijalić, na prezentaciji predstavili ste Karlovačku županiju, grad Karlovac, u sinergiji kroz rekonstrukciju komunalne infrastrukture Karlovačke zvijezde. O čemu se zapravo radi, ukratko našim gledateljima i slušateljima, objasnite i s kojim zapravo porukom, glavnom porukom, dolazite ovdje u Briselu? Pa ja bih se zahvalila gospođi Zovko što nas je dala priliku da se prezentiramo ovdje u Briselu, jer rekli ste iz srca Europe, a grad Karlovac je u srcu Hrvatske. I na taj način je uvijek bio jedno središnje mjesto kroz koje se i prolazili su i vodeni putevi, imamo četiri rijeke, ali tako i cestovni željeznički putevi. Ono što mi nastojimo povezati kroz, ja bih rekla, revalorizaciju naše zvijezde je pitanje s jedne strane infrastrukture koja je nužna da bi uopće zvijezda mogla, da bi se mogao dati jedan novi drugačiji život. Tu govorimo o komunalnoj infrastrukturi uz partnerno uređenje, ali isto tako ona da bude jedan prvi korak ka uređenju i zgrada i objekata i koji će imati svoju namjenu. Kad govorimo o namjeni, prvenstveno je tu obrazovna, kulturna, turistička, ali isto tako i stambena, jer zvijezdu ne promatramo kao muzej i jedan statičan prostor, nego kao jedan dinamičan prostor, prostor koji čine ljudi. Gospođo Tomičić, u pripremi je ne samo zaobilaznica Karlovačke zvijezde, već uređenje Trga bana Jelačića u Karlovcu, te još nekoliko projekata u centru zvijezde. Možete li nam opisati nekoliko projekata? Dapače. Evo, ja moram istaknuti da ja kao predsjednica gradskog vijeća i gradsko vijeće zapravo pratimo gradonačelnika, zamjenicu i cijelu upravu u njihovim projektima. Evo, mi smo ove godine donijeli vrlo važan dokument, to je plan upravljanja zvijezdom, gdje se mogu uistinu naći svi projekti koje planiramo raditi u idućem razdoblju i koji smo na neki način i strukturirali prema dostupnim europskim fondovima. Što se tiče zaobilaznice, to je upravo ovo što je istaknula zastupnica Zovko. Mi želimo svoju zvijezdu očuvati, a očuvat ćemo je na način da rasteretimo ju od prometa. I ta zaobilaznica bi išla sjeverno od zvijezde, a time bi dobili jedan lijepi veliki prostor trga koji bi bio jedan veliki dnevni boravak što je i sada, ali tada bi još više bio i na neki način sa glavnim zgradama na samom trgu, od kojih jedna, a to je Oružana, je sada u velikoj pripremi za centre kompetencija i bit će obnovljena sredstvima iz europskih fondova. Imamo tu i privatnih investitora koje na neki način konstantno motiviramo da krenu u obnovu isto tako velikih, nama važnih objekata u samom centru zvijezde.
I moram reći da grad Karlovac ima jako puno projekata koje je danas na jedan krasan način isprezentirala zamjenica gradonačelnika, gospođa Navijelić i pročelnica Turalija kroz jedan isto divan film. I ono što kao predsjednica gradskog vijeća mogu još istaknuti, da je izuzetno važno to što je grad Karlovac već jako dugo, a sad u ovih zadnjih godinu dana radi na osvještavanju građana o važnosti Karlovačke zvijezde kao jednog velikog evropskog projekta od samog početka. Dakle, naš grad je osnovan 1579. Zna se točan rođendan 13.7. Karlo Habsburški. Nacrt je bio talijanskog renesansnog arhitekte. Znači, mi smo ta mreža gradova zvijezda u Evropskoj uniji i na neki način se kroz sve naše projekte promoviramo i na takav način. Hvala toliko. Gospođo Turalija, Karlovac kao tranzitni grad i grad na putu iz Srednje Europe prema moru ima i vrlo strateški zanimljivu poziciju, to smo već rekli, a pokraj grada prolazi, ali i sve više zastaje i odmara se velik broj turista koji odlaze na more u Dalmaciju, Hrvatsko primorje i Istru. Koje turističke atrakcije, pored postojećih, kojima možete reći neku riječ, planirate za budućnost? Evo, zahvaljujem vam na ovom pitanju. Dobro ste rekli, dakle, Karlovac je od uvijek to jedno čvorište i gospodarsko, ali sada možemo svjedočiti i u turističkom smislu. I naša je želja da svim budućim atrakcijama koje ćemo imati u gradu Karlovcu privlačimo upravo one turiste koji su na putu prema Dalmaciji, ali možda recimo onih najviše koji zastanu na Plitvicama i žele posjetiti naš nacionalni park. Dakle, jednim dijelom bismo mogli pomoći kao grad Karlovac da se Plitvice rasterete od velikog broja posjetitelja, ali da u međuvremenu dođu u naš grad i vide zvijezdu u ovakvom sjaju, možemo slobodno reći kakav je danas, iako želimo da to bude puno bolje, ali isto tako da posjete i naše novije atrakcije kao što je slatkovodni akvari Akvatika. S obzirom da smo u Europskom parlamentu, vrijedno je naglasiti da je to jedan visoko vrijedan europski projekt financiran u najvećem dijelu iz fondova Europske unije. Također treba istaknuti i najnoviji muzej Domovinskog rata na Turnju koji se privodi kraju, dakle radovi koji će dovesti do toga da imamo jedan reprezentativni centar ove novije ratne povijesti u gradu Karlovcu i vjerujemo da će to biti u konačnici, baš kao i grad Vukovar, jedan od nacionalnih centara gdje će turisti koji dolaze u Karlovac moći svjedočiti kako je to bilo za vrijeme Domovinskog rata. Također možda je prilika istaknuti da imamo dva vrijedna prostora u gradu Karlovcu pred kojima je izrada plana uređenja. Tu mislimo prvenstveno na prostor oko rijeke Korane u samom srcu grada Karlovca. Dakle, mi to kolokvijalno zovemo ŠRC Korana. Želimo na tom prostoru u budućnosti vidjeti nove turističke sadržaje i za rekreaciju domaćih, dakle, gostiju naših sugrađana, ali i svih onih koji dođu u grad Karlovac. Naravno, jedan dio grada može se razvijati u nekom suvremenijem, da tako kažemo, smart city kontekstu i to nam je želja, evo, gradskoj upravi i svima koji u sinergiji djelujemo u gradu i uz pomoć Europskog parlamenta i naših zastupnika, dakle, da grad Karlovac dodatno promoviramo kao jedan suvremeni prostor za život, rad i posjetitelje koji će proći ili malo duže ostati u našem gradu. Posebno nam je drago čuti da ste uspješni u povlačenju sredstava iz Europske unije za vaš grad. Gospođo Navijelić, još jedno pitanje. U logotipu vašeg grada stoji da je Karlovac zapravo grad susreta koji se diči i svojim veleučilištem, čuli smo gradskim muzejem, ali tu je još jedan vrlo zanimljiv projekt, a to je Kino Edison. Možete nam reći dvije riječi o tom projektu koji mi se čini jako, jako zanimljiv, posebno ne samo za ljubitelje kina i kineaste. Dakle, jedna jako zanimljiva priča. Pa Karlovac je grad susreta, jer kad gledamo, u Karlovcu se susreću narječa, susreću se rijeke, susreću se putevi, susreću se ljudi. I upravo kao točku, kao takvu točku, ako ga promatramo, onda je idealan za razvijanje, ja bih rekla, i kongresnog turizma s različitih aspekata. Ono što mi vidimo kao jedan centar tog razvoja je upravo naše Kino Edison.
to je zaštićena kulturna baština, jedno od prvih namjenski građenih kina u Republici Hrvatskoj, specifične arhitekture, i ono što smo mi napravili, jedan, u tijeku je završetak izvedbenih projekata, u tom jednom starom zdanju jedno suvremeno kino sa svim onim zahtjevima što nosi suvremena tehnologija. I uistinu vjerujemo da će to biti jedno mjesto susreta. Zato što već se pokazalo da ta suradnja gradske uprave sa institucijama, sa privatnim investicijama, sa udrugama daje dodatnu kvalitetu. I upravo naš kinoklub je jedna točka koja je u ovom vremenu kad nismo imali kina, iskoristili smo sve moguće vanjske pozicije kako prikazivanje kina ne bi prestalo, odnosno prikazivanje filmova. Pa tako imamo i riječno kino, i kino na Starom gradu, znači po svim onim atraktivnim prostorima grada Karlovca. Isto tako organiziraju kvalitetan međunarodni festival srednjoškolskog filma već 10 godina zaredom, i upravo stoga gledamo ga kao jedno mjesto susreta za mlade i jedno mjesto gdje se može razvijati upravo kinoprikazivačka djelatnost vežući se na razvoj i edukaciju mladih ljudi. Znači kao jedan edukativni, moderni, suvremeni centar gdje će osim prikazivanja filmova biti moguće isto tako odraditi sve druge aktivnosti u tom pitanju. Vežemo ga na naš Stari grad Dubovac upravo zato što se Stari grad Dubovac pokazuje jedna idealna pozornica kako za prikazivanje filmova, tako i za različite koncerte, kazališne predstave. Na neki način to su nam mjesta koje mi međusobno povezujemo. Znači imamo Dubovac, Edison, Zvijezdu i ono što bih ja ovdje još dodala, jedan projekt koji se razvija Karlovačka županija i koji ima veliki značaj, je pitanje Tesle, odnosno veže se i radi se projekt uz gimnaziju Karlovačku koji bi bio dom Nikole Tesle sa svom modernom tehnologijom, kako bi se na neki način ukazalo na sve vrijednosti, povijesne vrijednosti, na ljude koji su živjeli u Karlovcu, boravili, prolazili kroz Karlovac, i u povijesno gledajući također je Karlovac bio jedno mjesto susreta. Dakle, čitav niz vrlo zanimljivih projekata i planova koje ćemo i mi ovdje vrlo rado iz Brisela popratiti i pomoći vam koliko možemo. I za kraj pitanje organizatorici konferencije o Karlovcu ovdje u Europskom parlamentu, zastupnici Zovko. Koju poruku zapravo je ostavio grad Karlovac i njegovi gradski čelnici ovdje u Europskom parlamentu? I možda još jedno pitanje, koju poruku šaljete vi građanima Karlovca iz Brisela i Europskog parlamenta? Pa evo, poruku o organiziranosti jedne vizije i jednog planiranog pristupa razvoju grada i valoriziranju njegove kulturne baštine i time pravljenju jednog trga, kako je već rečeno, znači dnevnog boravka grada u kome će se svi građani osjećati ugodno, u kome će se dešavati susreti i gdje će svi željeti da ostanu i da se vraćaju, a isto tako turisti da dođu i da posjete taj grad. Ja sam bila dugo godina i veleposlanica u Francuskoj i vidjela sam da su oni kroz valoriziranje svojih srednjovjekovnih gradova uspjeli napraviti i razviti tu granu turizma, o kojoj očekujem da se razvija i u Hrvatskoj, da se prepozna ovaj grad na način da se što više uloži evropskih fondova i da se kroz ove projekte koje mi sada radimo i povezivanje pokušamo učiniti sve da Karlovac što prije ostvari svoju viziju, ali moja vizija je možda i malo previše ambiciozna, ali mislim da tu viziju ne trebamo zanemariti, a to je da je Karlovac jednog dana dijeli tu listu svjetske baštine zajedno sa svim drugim fortifikacijskim gradovima, kao što je arhitekt Vauban učinio za francuske gradove. Evo, imamo isto tako poveznicu grada Karlovca sa drugim talijanskim gradovima. Zašto ne ići ambiciozno, zašto ne ići daleko i zašto ne ovaj grad jednog dana vidjeti da bude jedan dio svjetske baštine, i ja sam vrlo sretna da budem u pomoći na tom putu. Poručuje zastupnica Željana Zovko. I bila je to još jedna emisija iz Srca Europe i Studija 1 Europskog parlamenta. Gosti emisije bili su zastupnica Željana Zovko, koja je organizirala konferenciju o Karlovcu, kao i uvaženi gosti iz Karlovca, Andreja Navijalić, dogradonačelnica Karlovca, Marijana Tomičić, predsjednica Gradskog vijeća Karlovac, i Snježana Turalija, voditeljica gospodarskog odjela grada Karlovca. Svima još jedanput hvala na dolasku. Zahvaljujem svima i našim gledateljima i slušateljima. Na
povjerenju i na pozornosti. Vama naravno puno uspjeha u provedbi i povlačenju novca iz europskih fondova za vaš grad i sve vaše projekte. Puno uspjeha. I naravno puno uspjeha i zastupnici u njezinom radu u Europskom parlamentu i u svojoj pomoći koja pruža Karlovcu i svim drugim hrvatskim gradovima, regijama i županijama. I do iduće emisije iz Srca Europe. Ja sam Alen Legović. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite naše gradove, pratite Karlovac, pratite nas iz Srca Europe.